Dragi naši školarci, kako ste nam? Jeste nam spremni za novih pola sata dobre zabave? Mi jesmo! Evo što smo vam pripremili. Bili smo u osnovnoj školi Mate Lovraka i ostali bez daha. Pa ti klinci su pravi izumitelji. Prva košarkaška utakmica McDonald's Kupa između osnovne škole Mate Lovraka i osnovne škole Retkovec je odigrana. Donosimo vam kadrove akrobatskog rock'n'rolla. Možete li vi ovo? Mislili smo da nas nakon Zagorke više nitko ne može zadiviti, ali osnovna škola Mate Lovrak nas je ostavila bez daha. Ok, imaju i oni novinarsku i likovnu grupu i dosta su dobri u tome, ali nisu po tome posebni. Ne, ne, oni izrađuju robota koji spašava žrtve. A ne samo to, znaju i plesti, šivati, a u sve to brinu se i o okolišu. Nalazimo se ispred osnovne škole Mate Lovrak. Učenici ove škole su izvrsni robotičari. A pokazali su se i kao veliki humanitarci. Jedva čekam da ih upoznamo. Ja isto. Idemo. Daj požuri malo. Ajde, evo idem. Zvoniće. Kasnimo na sat. Prije upoznavanja mladih intelektualaca uputili smo se do ravnateljice kako bi saznali nešto više o ovoj školi. Mi bilježimo određeno opadanje broja učenika u posljednjim godinama, ali smo još uvijek velika škola u gradu Zagrebu sa 876 učenika, 91 zaposlenim. Mi se posebno kao škola ponosimo time što su u našu školu uključena uspješno djeca sa sindromom Down. I to je prepoznato i u široj zajednici, pa smo prošle godine taj projekt uključivanja djece s Downovim sindromom zbog njega svrstani među 30 najboljih hrvatskih projekata odbojka, rukomet, košarka, nogomet, atletika, judo, taekwondo, stolni tenis. A ta sportska vještina prenosi se učenicima s puno ljubavi, s ciljem zdravog pristupa životu i s ciljem formiranja cjelovite mlade osobe. Posebno je mjesto u životu škole uvijek zauzimala košarka, tako da i bivši i sadašnji zaljubljenici u košarku već punih 10 godina organiziraju takozvani dan košarke. Osim samog sporta, u školi se njeguju i mnoge druge aktivnosti, poput izborne nastave iz robotike, vjeronauka katoličkog i islamskog, a i mnoge druge aktivnosti. Imamo novinarsku, recitatorsku, literarnu skupinu, likovnu, imamo programere, folkloraše, male stvaratelje i svašta drugo. U ovu školu su išli neki poznati učenici, pa možete li nam brojati neke koje se sjećate? Koje se sjećam? Pa ovako, reći ću da se u školi sustavno radi s darovitom djecom, jer darovita djeca su također djeca s posebnim potrebama. I naravno da iz jednog takvog rada moraju izići mnoga poslije kvalitetna i zanimanja i pojedinci u njima. Evo recimo iz svijeta zabavne glazbe. Jasen Kohoura je bio đak ove škole. Martina Tomčić, operna pjevačica, radijski voditelj Turkalj, Turki i mnogi drugi. Grupa na koju je ravnateljica posebno ponosna je robotika. Ona je spoj programiranja, strojarstva i graditeljstva, a njihovi su učenici kao dio hrvatske ekipe nastupili na nekoliko međunarodnih natjecanja. Bili su i na svjetskom prvenstvu u Meksiku, gdje su osvojili visoko treće mjesto. Pa što mislite, koga smo prvo posjetili? Robotička grupa pravi konstrukcije, pravi ožičenje, pravi programe, znači za svog robota. Na početku djeca samo rade konstrukcije, kasnije puno više programiraju. Ova grupa je postigla mnogo uspjeha i na međunarodnim natjecanjima. Moji učenici su bili u mješovitoj grupi sa prvom osnovnom školom Varaždin i te dvije ekipe koje su bile postigle su prvo i drugo mjesto. Tako da, zatim smo bili u Sloveniji na državnom natjecanju, ekipa u kojoj su učenici sudjelovali je postigla drugo mjesto i zatim smo na osnovu naših uspjeha išli na svjetsko natjecanje u Meksiko. U Meksiko smo bili izvanredni u konkurenciji od 33 ekipe. Naša ekipa je postigla treće mjesto. A dio te ekipe su Dominik Hržan i Luka Crnjak. Bio sam na svjetskom natjecanju, jako je lijepo bilo. Zadaci su bili dosta teški, iz dana u dan su se jako zakomplicirali.
Dobro smo prošli, bili smo treći u svjetskom natjecanju i u super timovima smo isto se udružili sa Austrijancima, znači dvije ekipe su se udružile jednoj i onda smo isto bili treći. Znači dva treća mjesta smo dobili. Dok niži razredi rade samo konstrukcije, oni malo stariji bave se programiranjem. Zumali su i robota koji spašava žrtvu, a on im je donio to treće mjesto u Meksiku. Kako on radi, objasnio nam je Luka Crnjak. Ovaj robot inače može spasiti žrtvu. Kako on to radi? Znači, on kada se popne u gornju sobu, on počinje pratiti zid sve dok ne učita sa jednim od senzora, ne učita limenku. On kada učita, on se okreće prema njoj i uhvati ju. I nastavlja dalje pratiti zid sve dok ne dođe do crnog polja. Tamo on se odmiče i ostavlja žrtvu koja je u sigurnoj zoni. Tu zadatak završava. I koliko mi je trebalo da napravite tako jednog pametnog robota? Pa za tako jednog pametnog robota treba nam pa jedno dva tjedna da ga završimo potpuno da bi mogao sve kako treba izvršavati. I koliko robota napravite u jednoj godini? Pa nemamo, napravimo koliko nam je količinski potrebno da bi svako mogao rješavati određeni zadatak. Upitali smo Luku što mu je najteže kod same izrade robota. Kod izrade montiranje svih tih senzora, određivanje položaja i mjesta na kojem će se nalaziti. Kako bi robota želio izraditi jednog dana? Pa robota, besplatnu letelicu. Mi mu želimo da taj plan i ostvari, ali prije besplatne letelice očekuje ih natjecanje. Tako će se u ovoj školi 8.12. održati prvo kolo Hrvatske robotičke lige, RoboCup Junior Hrvatske, gdje im želimo puno sreće. Nakon ovih mladih genijalaca bio je red da posjetimo i učeničku zadrugu Kvržica koja se može pohvaliti i humanitarnim radom. Pomažemo Centru za autizam, zatim siromašnim obiteljima iz naše škole, isto tako dječjem domu u Brezovici. Znači nastojimo stvarno naše učenike uključiti u različite humanitarne aktivnosti. Na koji način prodajete svoje radove pa onda? Tako je, prodajemo i svoje radove, dio prihoda onda dajemo znači novčanog priloga, a isto tako i sami učenici znači donose od kuće različite potrepštine koje su potrebne tim siromašnim znači obiteljima i potrebitima i na taj način im pomažemo. Iako postoje tek godinu dana, ova zadruga koja nosi naziv po liku iz romana Mate Lovraka, Peri Kvržici, postigla je uspjeh na državnoj smotri gdje su osvojili visoko drugo mjesto. Kako ste došli na ideju osnutka ove zajednice? Dakle, u našoj školi inače već od samog početka postoji jako veliki broj različitih izvannastavnih aktivnosti i onda smo znači zaključili da bi bilo jako dobro da sve nas objedinimo dakle, u tu jednu zadrugu. U našim zadrugama imamo tri sekcije. Znači prva sekcija, moja sekcija na koju ja idem je vezilje. Mi izrađujemo jastučiće, nadstolnjake, torbice i pregače. Ja sam u cvjećarskoj sekciji, izrađujemo košarice, vjenčiće i slike od prešanog cvijeća. Ja sam u sekciji izrada ukrasnih i uporabnih predmeta. Mi ukrašavamo keramičke predmete kao šalice, vrčiće i tanjučiće. Prvo smo otišli do štanda vezilje. Ove mlade djevojke objasnile su nam čime se sve bavi njihova sekcija. Ovdje možemo vidjeti sekcija vezilje izrađivala jastučiće, nadstolnjake, pregače, torbe vidimo i ukrase za bor smo mi napravili za Božić, čime smo jako ponosni time i jako sretni. Napravili smo štalice, isto smo mi izvezli, što je to isto jako čudno i nije običajno. Oni izrađuju nastoljnjake, podmetače, pregače, jasučnice i torbe. A kako to rade, objasnila nam je Lucija. Prvo izaberemo motiv, u našem slučaju su licitarska srca. Pomoću indigo papira precrtamo na platno žutica. Onda uzmemo konac iglu te izvezemo. Kad smo gotovi sa vezeljem, uzmemo boje za platno, obojimo. I kad smo gotovi sa bojenjem, osušimo fenom. Fiksirat trebamo s peglom 10 do 15 minuta. Onda je taj rad gotov za nas. I našim čistačicama
spremačicama u školi koji su isto dio učeničke zadruge. Damo da nam izrade torbe, pregače, jastučiće i sve drugo. Ova udruga ima 10 članova te su do sada sudjelovali i na državnoj smotri gdje su osvojili visoko drugo mjesto. Ima stvarno različitih proizvoda, ljudi rade kruh od koprive, samo vezenje i poslije je to farbanje i fiksiranje, to nije ništa teško. Mislim, nije ni to tako teško, ali od svega je vezenje samo najteže. Sekcija izrada ukrasnih i uporabnih predmeta bavi se izradom prigodnih čestitki, svjećnjaka, posuda, magneta od gline i oslikavanjem šalica i tanjurića. Prvo smo radili skice, pa smo sa akrilnim bojama oslikavali šalice i ostalo. Držiš mi jednu šalicu, pa evo, možeš malo reći što tu vidimo na šalici, licitarsko srce, jel da? Kako ste njega radili? Pa prvo smo bojali akrilnim bojama sve crveno, a na kraju dok se posušila boja dodali smo 3D markerima ove ukrase i na kraju smo stavili ukrasni kamenčić kao ogledalce. Imaju 35 članova. Najteže su šalice jer jer su zaobljene i moramo biti jako pažljivi da nam se ne bi razlilo. Tanjure najviše volimo slikavati zato što su oni najlakši. Za kraj smo otišli do štanda cvjećarske sekcije. Članovi ove sekcije uzeli su mikrofon u svoje ruke i sami nam se predstavili. Mi smo članovi cvjećarske sekcije, u grupi nas ima 15. Izrađujemo košarice, slike od prešenog cvijeća. Uspješno smo uspjeli zasaditi mačuhice, razne vrste cvijeća. Mi imamo zadrugu 2 puta tjedno. Uvijek radimo nešto novo. Profesorica je jako strpljiva i uvijek nam objašnjava kako treba nešto napraviti ili nas ispravlja. Evo, ja ću ukratko ispričati kako napraviti ove košarice. Od biljke pavitine, ispletemo taj oblik košarice. Od komušine napravimo isto oblik ružice ili drugih različitih cvjetova. I naravno uberemo još nekih drugih biljaka i stavimo, zalijepimo na košaricu i kasnije to prezentiramo drugim ljudima i djeci. Do sad smo bili na 2 smotre, gradskoj i državnoj, te svake godine za Božić i kraj školske godine imamo štand gdje prezentiramo svoje proizvode koje smo napravili tijekom cijele školske godine. Osim što svašta izrađuju, cvjećari se brinu i o okolišu. Čistimo granje oko škole, zasadili smo mačuhice, prošlo proljeće smo zasadili visibabe. A ova škola se od ove godine uključila i u međunarodni projekt Eko škola. Tako imaju i Eko projekt 5P, koju je smislila profesorica engleskog jezika Patricia Hirschl. Pa kako ste došli na ovu ideju? Mislim da je u današnje doba krize, to je izuzetno važna tema, od staroga dobiti novo, jer na taj način trošimo manje novaca, trošimo manje prirodnih resursa i pobuđujemo kreativnost i kod nas profesora, kod djece, kod roditelja i kod svih učesnika koji sudjeluju u ovom projektu. Kao i svaki projekt, tako i ova ima svoj moto, a i cilj. A naš radni moto je kad se male duke slože, sve se može, sve se može. Znači, cilj ovog Eko projekta je osvijestiti nas učenike, učitelje, profesore, rodbinu, obitelj i ostale zaposlenike škole da je potrebno reciklirati jer tako manje koristimo prirodne resurse i čuvamo prirodu. A sad kad smo saznali kako je došlo do ideje, koji je moto i cilj projekta, vrijeme je da saznamo što znači Eko 5P. Eko projekt znači pronađi na tavanu u podrumu, promisli kakav bi predmet toga mogao nastati, preradi uz razne kreativne tehnike dorade, ponovno upotrijebi kao ukrasni ili uporabni predmet, prirodu sačuvaj, da se što manje koriste prirodni resursi. Na radionicama se uči kako raznim tehnikama dorade od starih predmeta napraviti nove. Tehnike kojima se koriste su šebi šik, efekt raspucavanja, salvetna tehnika, rad na šablonama i pik trakom. Znači, prvo smo mi ovdje ofarbali ovu stolicu u žutu boju, zatim smo primijenili salvetnu tehniku i
tehniku i raspucavanje. Na trećoj radionici radili smo, ukrašavali smo staklenke i bočice sa salvetnom tehnikom i sa piktrakom. Tako smo od starih materijala radili jastučiće za igle i od dijelova narodne nošnje torbice sa etno sadržajem. Još planiramo održati radionicu izrade ukrasa od vune i konca. Nakon nogometa red je došao na košarku. Tako je u osnovnoj školi Mate Lovraka odigrana prva košarkaška utakmica McDonald's Kupa. Osim što su se nizali koš za košem, domaćini su se potrudili i oko onog zabavnog dijela. Plesa, pjesme, a navijanja definitivno nije manjkalo. A sada košarka. U prepunoj dvorani osnovne škole Mate Lovrak odigrana je prva košarkaška utakmica McDonald's Kupa. I to između domaćina i njihove susjedne škole dr. Ante Sarčević. No prije samog početka himnu domaćina otpjevao je njihov zbor, koji je ujedno i jedini troglasni zbor na ovim prostorima. Ravnateljica osnovne škole Mate Lovrak, Alenka Pljestić, rekla je nekoliko riječi prije početka utakmice. Želim vam da budete vesele, da se dobro osjećate tijekom ovog sportskog i kulturnog događanja. A kakva bi to utakmica bila bez pjesme? Matea Doko primila se mikrofona i jednostavno nas ostavila bez daha. Poslušajte taj glas. Nakon pjesme, red je došao i na ples. Ipak je ovo zabavno sportski događaj. Svoje plesačke vještine pokazao nam je plesni sastav Show Dance Patuljci. Ako oni nisu super talent, onda stvarno ne znam tko je. Nakon pjesme plesa, red je bio i da utakmica počne. Od prve minute domaćini su ozbiljno krenuli napad i zabijali sudac koraci! Koš za košem. I tako sve do kraja prve četvrtine. Dok se igrači pripremaju za drugu četvrtinu, publiku je zabavljao folklorni sastav Mališani osnovne škole Mate Lovraka. Jedan od bivših učenika ove škole je i član Prljavog kazališta, Jasenko Houra. Pa smo ovaj time-out iskoristili kako bi publiku pitali, znali tko je on. Znaš ko je Jasenko Houra? Ne. Aha, iz Prljavog kazališta. Znaš ko je Jasenko Houra? Ne. Jel ti znaš ko je Jasenko Houra? Ne. Čekaj. Jel ti znaš ko je Jasenko Houra? Ne. Ne znam. Iako mnogi ne znaju tko je Jajo, svi znaju tko su Prljavci, ali vratimo se mi na utakmicu. Domaćini i dalje zabijaju, izgleda da se već zna pobjednik, ali nećemo još ništa prognozirati. Može nas gosti baš iznenade u drugoj četvrtini. 13, 11, 11, 10, 12, 8, 7, 6, 5, 4. Dok se dečki odmaraju, publiku su zabavljale Sara Dasović i Paula Španić. U drugoj četvrtini rezultat se nije mijenjao. Osnovna škola Mate Lovrak uvjerljivo vodi, dok je osnovna škola dr. Ante Starčević zabila tek pokoj koš. Lovrak je nastavio sa svojim nizom pogodaka. I opet pauza. Učenici su pokazali da nisu samo vješti u plesu i pjevanju, nego i u ritmičkoj gimnastici. Pogledajte što izvode. Thank you.
nastavku druge četvrtine domaćini su zabili još pokoj koš i doveli do vodstva od 22-3. Sada definitivno mogu ići mirno na odmor. Teško da će Starčević moći nešto značajno promijeniti u drugom poluvremenu. Zbor osnovne škole Mate Lovrak još nas je malo zadivio svojim troglasnim pjevanjem. Kako to inače biva, u time-outu vam predstavljamo neki novi sport. Ovaj put riječ je o ritmičkoj gimnastici. Njega su nam predstavili učenici osnovne škole Mate Lovrak. Nakon sporta red je došao i na nagradnu igru. Cilj je dotrčati do majice, obući ju, zatim obući hlače jedno 5 broja veće. Ogromne tenisice i zabiti koš. Sada su tenisice na redu. Evo ga. I pobjednik ovog natjecanja je Gordan Braunić. Pa ti si pobjedio, čestitam. Hvala. Kako je bilo ovome trčati? Dobro. Malo, koda da ti pada u gaći. Ronald McDonald nam je dotrčao na teren. Što on to radi? Pa on izaziva dječaka. Pa čekaj, Ronald, ti stvarno misliš da si bolji od njega? Ajde, dobro, da vidimo. Ajde, Ronalde, vrati se na svoje mjesto. Počinje treća četvrtina utakmice između osnovne škole Mate Lovrak i osnovne škole Ante Starčević. I pada prva trica, braća Kosa bijaju. I Kos! Dobro zapamtite ta imena, bit će nešto od njih. I opet Lovrakovci zabijaju, to je to, već se zna pobjednik. Za koga navijate? Lovrak. Hoće pobijediti? Da, već je. Lovrak, Lovrak! Lovrak, Lovrak! Plesna grupa osnovne škole dr. Ante Starčević, Lady D, zaplesala je u znak podrške svoje momčadi. I nastavak je treće četvrtine. I u zadnjoj četvrtini utakmice zaplesali su članovi breakdansa. Početak je četvrte četvrtine. Sad je već jasno, publika je već na nogama i to je to, kraj je utakmice. Osnovna škola Mate Lovrak pobjedila je osnovnu školu dr. Ante Starčević rezultatom 37-5. Evo utakmica je završila, vaša ekipa pobjedila, jeste zadovoljni? Pa zadovoljan sam i to smo i očekivali jer kod nas ipak treniraju djeca koja u selekciji Dubrave treniraju, pa bilo je za očekivati da su vješti u baratanju s loptom i da bolje igraju. Ja. Jeste zadovoljni općenito prezentacijom škole, atmosferom na utakmici? Atmosfera, ovo nije baš prvi put da je ovakva atmosfera, naša škola je poznata i po sportu i kulturi. I ovoga, vrlo sam zadovoljan i očekivao sam ovakvu publiku i da bude sve kako treba i zahvaljujem se McDonald'su koji ne samo što je sad McDonald's liga tu ovoga, nego je on naš pokrovitelj jedan našeg dana košarke u Lovraku, tako da ovoga, sve je u redu, sve je prošlo odlično i evo, hvala vam svima što ste došli u našu školu. Najboljim igračem utakmice proglašen je Marijano Glasnović. Jesi očekivao pobjedu svoje ekipe? Da. Zašto su ovi slabi od nas pa? Iako nisu najbolji igrači, braća Kos su pokazali izvrsnu igru. A jedini su koji su zabili tricu. Evo, dečki, braća Kos, pokazali ste umijeće u Dubro ligi u igranju košarke, sad u McDonald's kupu, pa kako stižete sve to? Pa ne znam, stignemo. Ne znam kako to. Ili vam je naporno? Nije baš. Voliš košarku? Da. Koliko dugo treniraš? Negdje 4 godine. 4 godine. I ko je prvi počeo, brat ili ti? U isto vrijeme. A čija ideja je bila, idemo na košarku? Stari brada. Stariji brat, stariji koliko? 3 godine, znaš. Koliko si stariji od njega?
Aha, njega 2 minute. A, 2 minute. 2 minute i zabio si 2 trice. Da. Pa bravo, čestitam. Hvala. Dejana Stipanović, direktorica odnosa s javnošću McDonald'sa za Hrvatsku, oduševljena je drugom utakmicom McDonald's Kupa. Više nego zadovoljni, ponosni, što više oduševljeni smo mladim talentima koje slobodno mogu ovdje reći, bolje će možda reći sportski stručnjaci, ali danas smo vidjeli takve mlade nade u budućoj košarci, onoj velikoj odrasloj, sigurno će netko od njih napraviti možda i profesionalnu karijeru. Ali ono što je najbitnije, izvrsna atmosfera, važno je da se svi bave sportom i važno je da uživaju u sportu i žive zdravo i aktivno. Atmosfera je bila odlična, publika je navijala cijelo vrijeme. Vaši komentari na to? Publika je bila nevjerojatna, jednako kao i svi oni koji su nastupali, dakle svi oni mali pjevači, plesači, jednostavno su oduševili. Atmosfera kao na najvećem i najprofesionalnijem odraslom natjecanju, dakle škola može biti ponosna, natjecatelji i svi izvođači zajedno sa publikom. Vjerujemo da i jesu ponosni. Neka slavlje započne, Lovrakovci, zaslužili ste. Pozdravljam malu školsku ligu i podržavam sve sportaše koji se natječu u toj lizi, jer mislim da je sport izuzetno važan za svako dijete, pa tako i za vas male. Akrobatski rock'n'roll, što je to? Je li to ples ili sport? Ne znam, ali znam ko zna. Plesna skupina Limbo Girls. Te talentirane djevojke su nam otvorile svoja vrata. Što sve izvode, pogledajte u idućim minutama. Plesni klub Limbo bavi se akrobatskim rock'n'rollom. Nastao je 2006. godine, a od 2007. počinju s natjecanjima, te su do sada osvojili preko 100 medalja na raznim natjecanjima. Voditelj kluba Mario Hrestak objasnio nam je što je to rock'n'roll. Akrobatski rock'n'roll je sportski ples. Spoj znači ritmike, gimnastike, gimnastičkih elemenata kroz muziku. Da mi recimo, molim te, koliko vremena treba da se nauče oni na one akrobacije i čuda? Pa mi u klubu za sada još nemamo parove koji rade, znači salta i tako, ali imamo dva para koji rade malo lakše akrobacije. Pa jedno par mjeseci bi bilo dovoljno za te manje, malo lakše akrobacije. Zašto su se Tena i Tomislav odlučili plesati baš rock'n'roll? Tako, već sam malo išao sa sestričnom ovak da vidim kak je to i onda je došao Mario u razred i onda sam se upisao. Pa to je nešto između gimnastike i plesa, pa ovaj, a ja volim i gimnastiku i ples, pa sam onda to izabrala. Osim plesnih parova, Limbo ima i natjecatelje u formaciji. Za koje to prvenstvo se vi sada pripremate? Pripremamo se znači za svjetsko prvenstvo koje će se održati u Poljskoj. I što očekujete od svjetskog prvenstva? Veoma dobre rezultate. Pripremate se vrlo dugo? Pa podosta, da. Imate koliko često puta treninge? 4 puta tjedno. I to je to za danas od naše male školske lige. Uz ove plesne kadrove došli smo do kraja još jedne male školske lige. Ako ste slučajno vi bili učenici osnovne škole Antuna Mihanovića ili ako niste, svakako budite uz nas za točno tjedan dana i ne propustite priču o toj školi. Bok! Bok!